Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Dobitak druge šanse prošlog kola uplaćen je u Nedelišću. Dobitnik ima priliku zavrtiti kolo s dobicima i osvojiti do 200.000 kuna. Igrajte jer kolo s dobicima vas čeka u našem studiju. Također čuvajte svoje nedobitne potvrde u igri Loto 7 jer imate priliku osvojiti sjajne dobitke. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 84. kolu jackpot sedmice iznosi 5 milijuna kuna, a u igri Joker u 192. kolu jackpot je 4.513.692,40 kuna. Napominjemo da dobitak 6+1 iznosi 800.000 kuna. Igre Joker jer su dobici 2,5 puta veći. Pogledajmo koji su to brojevi večeras izvučeni. Prvi broj je broj 4. 9. 9. 6. 0. 5. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 4-9-9-6-0-5. Krenimo sada s izvlačenjem sedmice. Odigraj Loto 7 online jer te tamo čeka gratis kombinacija. Više na Lutrija.hr. Sretno svim igračima. Evo nam i prvog broja večeras. Broj 9. Zatim 10. 24. Dvadeset devet. Tri. Sedam. Sada čekamo još dopunski broj. Večerašnji dopunski broj je 6. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 3, 7, 9, 10, 13, 24, 29. Dopunski broj je broj 6. Slijede poruke Hrvatske lutrije. Ništa. Igraj Joker i osvoji više. Osvoji više. Samo sada ostvari 2,5 puta veće ostale dobitke, a tu je i jackpot. Lutrija. Dodir sreće. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Velike stvari postaju još veće. Uz Eurojackpot sada možeš odigrati i Joker broj i povećati svoje šanse za dobitak. Lutrija, dodir sreće. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen, kao ni sedmica ni 6+1, ali zato su tu drugi vrijedni dobici. Čestitke sretnim dobitnicima, evo što nas očekuje u sljedećem kolu. U idućem kolu igri Joker igramo za jackpot od 4.500.000 kuna, dobitak 6+1 iznosi 900.000 kuna, a sedmica je 5 milijuna kuna.
Samo u igri Loto 7 imate drugu šansu za dobitak, a vaša nedobitna potvrda može postati dobitna. Svako kolo izvaćemo dobitnika koji ima priliku okretati kolo s dobicima i osvojiti do 200.000 kuna. Izvučene uplatne brojeve druge šanse možete pratiti na www.lutria.hr. Hvala što ste bili uz nas. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, u 84. kolu Lota 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 3, 7, 9, 10, 13, 24, 29. Dopunski broj je broj 6. U sljedećem kolu igri Joker igramo sa jackpot od 4 milijuna 500.000 kuna, dobitak 6 plus 1 je 900.000 kuna, a sedmica je 5 milijuna kuna. Čestitke sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!